Ja ne znam gdje je Audius krenuo u ovom trenutku, ali lijepo ga je vidjeti i samo neka ide tamo gdje je krenuo. Šalim se naravno, ovo je samo za uvod. Dobrodošli na kanal Kripto Teme, ispred mene je Audius projekt. Ako imalo pratite ovaj kanal, onda znate da se u 12. mjesecu stavljalo na Audius u nekoliko videa. To sam rekao, sto put sam ponovio da je Audius u onih 10% projekata za koje ja smatram da su rizični i da u takve projekte ulažem novac koji sam spreman izgubiti. Audius je bio u tih, uh, u tih 10% i sad se postavlja pitanje što ćemo sada, da li ćemo sada prodavati, da li ćemo još kupovati, da li ćemo pustiti da stoji. Idemo malo pogledati kakva je situacija sa Audiusom i što ću ja sada napraviti kada sam na više nego x2 u manje od mjesec dana, tako nešto. Ovako, ovo je kad pogledamo na mjesec dana, ovo je kad pogledamo danas, danas izgleda bolesno dobro, ali pazite ovo, kad mi to pogledamo na tri mjeseca, pogledajte, 3 mjeseca. Svi su u profitu i koji su zadnje tri mjeseca kupovali. Međutim kad se vratimo malo unatrag, kad gledamo godinu dana unatrag, kad gledamo kako je tu situacija izgledala. Tek sada vidimo gdje smo Tek sada vidimo gdje smo. Sto put sam ponovio, mnogi, mnogi vrhunski projekti, mnogi dobri projekti su ni krivi, ni dužni u bear marketu išli dolje jer se puno toga izdogađalo, jer je Bitcoin išao dolje, jer su mnoge kompanije kleknule sto puta ispričana priča i onda vrhunski projekti jednostavno padnu jer ih tržište pomete. Ja čvrsto vjerujem da je Audius jedan od takvih i baš zato ga držim u svojih 10% portfolija i baš zato me uopće ne uzbuđuje ovakav sada jedan skok koji se dogodio, zato jer ja znam potencijal ovog projekta, znam koliko je ovo dobar projekt, znam da je to budućnost koja tek dolazi i čvrsto vjerujem da ovaj projekt može napraviti puno, puno više u bulu i da je to tek početak za njega, ali pazite ovo, pazite ovo prije nego što, prije nego što vam kažem, pa, evo ga Market Cap, evo ga Market Cap je ispred nas, znači 283 milijona dolara Market Cap. Ovo će za mene biti, to je moje osobno mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet, naravno kao i ništa na ovom kanalu. Mislim da će mi projekt Audius biti doslovno easy money i da ovaj projekt može odraditi još dosta, dosta toga. Ovu platformu već sada koristi nekoliko milijuna ljudi. Ne 10, 20, 50 tisuća, nego nekoliko miliona ljudi na ovoj platformi, već sada 250 tisuća autora objavljuje svoju glazbu. To su, to su bolesne brojke, znači svaki dan dok vi ovo gledate, milioni ljudi imaju slušalice u ušima i slušaju glazbu preko ove platforme i to je budućnost. Ne znam da li ste gledali, playlista se zove na, na Netflixu Film, pogledajte kako je nastao Spotify, kako je krenula ta pompa, kako je cijela priča eksplodirala, kako su postali najveći i tako dalje. Dolaze kriptogeneracije, dolazi blockchain tehnologija, dolaze nova vremena i mnoga, mnogi predviđaju, mnogi veliki, mnogi analitičari, mnogi stručnjaci, mnogi koji su u kripto svijetu, mnogi predviđaju da je baš Audius taj koji će biti lider u tom glazbenom svijetu, Web3, blockchain, kriptovalute, cijela ta jedna zaokružena priča. Pojavit će se tu i dosta drugih projekata, naravno, mnogi projekti će uložiti 100, 200, 300 tisuća dolara, par milijuna dolara, platit će neke zvijezde da im se pridruže, da ih promoviraju i tako dalje. Mnogi će se boriti za svoj dio kolača. Međutim, moje osobno mišljenje nije financijski stav, nije nikakav savjet, ali moje osobno mišljenje je da je audius taj i zato koliko god on sad skakao, držim, holdam i ne prodajem.